Ono kao trener uvijek mi je izazov da dovedem osobu do cilja bez da ga povrijedim, bez da se povrijedi, bez da ga drugi povrijede. Svi volimo trenirati vani, a toliko je opasno i ono kad bi mogli predvidjeti da smo pravi čovjek na pravom mjestu, u pravom trenutku, ko bi uopće nešto radio u životu. Dakle, uvijek nam se može desiti ono iznenadno. No zanimljivo je kako se sve recimo možemo i kako se povrijeđujemo u treningu. Recimo, možemo to napraviti svojom nepažnjom, na primjer, ne znam, trčimo sad jednom naglo izgubimo ravnotežu i padnemo. Svojom nepažnjom možemo biti u prometu na biciklu i drugi nam uzmu prednost, naglo i opet se povrijedimo. Povrede mogu nastati i u nekom dugom kontinuiranom vremenu, na primjer upala ahilove tetive ili neke stres frakture. Dakle, oni nemaju za posljedice naglo odjednom da se dese, nego su malo prikriveni. No bilo kako, nekak sam razmišljao, postoji li neka poveznica sveg tog ozljeđivanja, samoozljeđivanja, i vjerujem da postoji, pa sam našao 3 savjeta, ova 3 savjeta koje ću podijeliti sa tobom, koji će učiniti tvoj trening sigurnijim. Prvi savjet, budi uvijek u trenutku, usredotočen na ono što radiš. Dakle, ako trčiš, usredotoči se na ritam trčanja, na kadencu, na sve one elemente koji čine ispravnu tehniku trčanja, i ako to ne možeš, pokušaj spojiti disanje i pokret, znači udah izdah uvijek slijedi pokret i to je na neki način kako ćeš uvijek vratiti misao na trčanje i bit ćeš sigurno sigurniji za vrijeme treninga. Drugo, stalno naglašavam važnost mišića trupa. Funkcionalni trup je naša stabilnost, to je onaj naš tjelohranitelj koji je uvijek tu negdje sa nama i čak ako ti se desi gubitak ravnoteže, lakše ćeš to iskoordinirati i poslije će biti manje. Evo, to se meni desilo na jednom treningu, pao sam, ali budući imam toliko dobro utreniran taj kor, nisam se povrijedio. I treći savjet, moramo sve probati na nižim intenzitetima. Dakle, nemoj odmah si početnik navaliti na visoko intenzivni trening, može ti se svašta desiti, puno opasnosti. Probaj sve napraviti niže intenzivno, pa i učiti tehniku i onda postepeno to primjenjuješ u sve veće intenzitete i to će funkcionirati. Evo, želim ti siguran trening i vidimo se negdje.